Dakle, hvala svima što ste došli i zapravo privilegirani smo što otvaramo, nadam se, seriju od bar 100 koncerata šlepa u knjižnici do 200, da. Ali ne preko 200, to će biti previše. Puno hvala knjižnici Vladimira Nazora što sam se ugostili. Svjetlana je tu, woman in charge. Hvala. Bravo, Svjetlana. Ok, prva pjesma je u slavu osrednjosti. Autentično osrednji. Netko je uvijek gluplji od tebe. Neke taštine su bitnije. Postoje uvijek bolje osobe. Nečije misli su nevinije. U srednjoj si sredini, u toplom blatu prosjeka. Tvoje djelovanje je bez odjeka. Nikad nisi jedini, ni pošto ne i posljednji. Autentično si osrednji. Uživaš u apatiji, u talentu sa mimikrijom. Da si barem malo poznatiji. Mulj mi se sam izbistrio. U srednjoj si sredini, u toplom blatu prosjeka. Tvoje djelovanje je bez odjeka. Nikad nisi jedini, ni pošto ne i posljednji. Autentično si osrednji. Ajmo, Stipe! U srednjoj si sredini, u toplom blatu prosjeka. Tvoje djelovanje je bez odjeka. Nikad nisi jedini, ni pošto ne i posljednji. Autentično si osrednji. Dejane na 3, 1, 2, 3.
Hvala.